Dobrodošli u moj njegov i njen svijet. Minute jednog albuma, nek sam proklet kad sam zadovoljan svakom sekundom, svakom riječu koja stoji od sada nadalje. Na traci ljudi moji, ponosan sam, dijelim taj ponos sa njima dok slušam nesvršenu verziju. Nesvjesno mi se glava klima, potvrdno gore, dole u životu drugi put. Još jedan mali kamenčić je sad pomaknut. Sretan sam jer smatram da smo uspjeli dokazati da hip-hop ima više dimenzija, pokazati svima da rima može nosit stvar. Napravit album na PC-u za male novce, da bar jednog dana može stajat ko zapis za naše potomke, da jednog dana pročitaju ove odlomke. Cilj je bio izać iz okvira jednog stila, srušit neke predrasude, šačice debila, dati najbolje što možemo u ruke javnom mjenju. Hvala svima na pomoći, hvala svima na strpljenju. Hvala svima na pomoći, hvala svima na strpljenju. Hvala svima na pomoći, hvala svima na strpljenju. Hvala svima na pomoći, hvala svima na strpljenju.